Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Zastupnički dom usvojio zakon o izmjenama i dopunama zakona o podršci obitelji s djecom. Federacija dobila novi grad. Austrijska policija u potrazi za BH državljanima brutalno pretukli mladića. Mrežni incident. Energetska zajednica provodi istragu zbog energetskog kolapsa. Kibernetički napad. Hakeri napali najveću hrvatsku bolnicu, morali su isključiti sve sustave. Na jučerašnjoj redovnoj sjednici Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojena su tri zakona iz resora rada i socijalne politike, od kojih je zakon o izmjenama i dopunama zakona o materijalnoj podršci obitelji s djecom u skraćenoj proceduri i do njegovog konačnog usvajanja ostao je još pretres na Domu naroda Parlamenta Federacije. Njegovim stupanjem na snagu ukinuti će se obvezna godišnja revizija rješenja za federalni dječji dodatak, čime se olakšava roditeljima jer više neće biti u obavezi svake godine prikupljati dokumentaciju, a samim time smanjuje se i obim administrativnih obaveza u centrima za socijalni rad i ubrzava sva procedura oko odobravanja prava. Djeca s malignim oboljenjima uvode se u pravo bez obračuna cenzusa, čime se doprinosi jačanju funkcionalnosti obitelji i daje se obiteljima osim simbolične materijalne podrške i osjećaj da država misli na njih. Zastupnički dom Parlamenta Federacije u srijedu navečer je usvojio prijedlog zakona o gradu Novi Travnik i kao prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o upravljanju otpadom. Opozicijski zastupnici su ovo kritizirali kao potez HDZ-a Bosne i Hercegovine, tvrdeći da je ista stranka blokira proglašavanje Travnika gradom. Predlagači i zastupnici koji podržavaju prijedlog vlade federacije da se Novi Travnik proglasi gradom kazali su kako to nije istina, a krivicu za to što Travnik nije dobio ovu titulu su prebacili na SDA-ovog načelnika u toj općini, tvrdeći da ne želi kvariti odnose sa HDZ-om u toj županiji. Nakon što je prije tri dana pretučen mladić sa Balkana na platformi željezničke stanice Bischofena, policija je izvršila 4 uhićenja, dok su još trojica, među kojima su i državljani Bosne i Hercegovine, još u bijestku. Kako prenose austrijski mediji, grupa od 7 mladića napala je momka sa takozvanog Kosova, opljačkala ga i pretukla. On je neko vrijeme bio u besvjesnom stanju, a slučajno ga je pronašao jedan od putnika koji je prolazio pored te platforme. Energetska zajednica provodi detaljnu istragu zbog nedavnog velikog mrežnog incidenta koji je doveo do nestanka elektroenergetskog sustava u Albaniji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, te djelomičnog raspada u Hrvatskoj priopćeno iz energetske zajednice. Koordinacijska grupa za sigurnost opskrbe energetske zajednice pod grupa za električnu energiju sazvala je povodom ovog događaja izvanredni sastanak kako bi se raspravljalo o ovom incidentu. Kako su naveli, konačni zaključci o uzrocima incidenta bit će objavljeni po završetku sastanka. Na meti hakera jutro se našao Klinički bolnički centar Zagreb, iz kojeg su priopćili kako su zbog toga primorani isključiti sve sustave te da sva situacija neće ugroziti bolesnike. Kibernetički napad na sustave Kliničkog bolničkog centra Zagreb zabilježen je jutros, a priopćila je bolnica i prenosi HINA. Naveli su pritom kako su radi dodatnih provjera primorani isključiti sve sustave te će iste vraćati u produkciju kada se uvjere u njihovu sigurnost i ispravnost. Navedena situacija neće ugroziti bolesnike u KBC-u Zagreb, poručuju iz bolnice. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.